Rano živo, jer ono bar se dugo dominirala i nabijala mi i onda sam malo živo kad su bili loši, ali mm. ipak su bili preekstremno loši i to je isto malo pa, bio, malo, malo je bilo cringe za gledat. Pa je, pa je. O, Baš ono, kad Barca igra sa, ono, sa dosta antitalentiranih igrača za Barcelonu sistem i, i kad pumpa obača na, na De Jonga, baš ono, baš oči krvare ovako. Dođe, dođe ti da se zagledaš zašto si upalio televiziju da gledaš Barcelonu. Ali eto, nakon Čabija dolazi ona, igre, nakon Čabija koji nije uspio sforsirati Barca stil nogometa i ono, poprilično je ono, Barca volila i counter attacking futbol i, i prekide, nije baš toliko imala posjeda koliko bi trebala da ima jedna Barcelona. Dolazi jedan trener koji meni je prvi sinonim za za, pogi, za, za, čovjeka koji voli poginuti sa svojom idejom i sa tom idejom je poginuo na svjetskom prvenstvu sa Njemačkom, sa tom idejom je poginuo protiv psg sa Bayernom, što je isto na neki način bilo suludo da staviš Niklasa Zulea na centar i, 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 toliko visoku zadnju liniju protiv ekipe PSG-a u kojoj igra To je isto ono, već jedno samo bojstvo per se, jer jer ona je Nikla Zile, mene ne može čuvati na širokom prostoru, a kamoli, kamoli, kamoli Mbappe. a bez obzira što je ta otakca trebala završiti 17-3 za, za Bayern, isto dokaze da, da voli poginuti sa svojom idejom e, flik, Flick i dokaze cijelo svjetsko prvenstvo i ne pozivanje opće Filkriga i korištenje njega, nekorištenje igrača koji ti može spustiti loptu, i igrača koji će ti još oplemeniti ta krila koja imaš i oplemeniti tu neku dominaciju, i ko će moći u zadnjih 15 minuta biti taj nekakav targetman da, da, trpaš ubačaje na njega i ono Flick mi je baš ono nekako ono o, ostavio veliki gap između njegovog plafona koji je jako visok jer vidjeli smo koliko je visok njegov plafon kad je Bayern na svoju ligu provaka gdje je praktički zabio 3-4-3 gola po utakmici u cijelo kao fazi do onog, do onog, niskog stropa sa njemačkom reprezentacijom i, to, i tog tragičnog ispanja nad psg gdje je zapravo njegova taktika sa Zileom na, na stoperu, na, na visoko postavljenom stoperu protiv Mbappe je isto bila na neki način samoubojstvo mm. Pa eto, kako, kako vidiš taj ogroman šok i ogromnu razliku između Flika i Čavijom, a da si ti rekao da su po tebi Flik i Čavi puno bliži nego što ja mislim? Mm. Pa ja bih, da, to bi to je prvo rekao, da, da, da su fliki čaj, jesu, bliže su nego što ljudi misle, zato što imaju sličnu ideju kako, mnogo, kako bi oni želi igrati nogomet. I mislim da Čavi, koliko god da se trudio biti da, no, taj klasičan neki Barcelonin trener, mislim da je dosta odstupao od te neke ideje, od tog nekog identiteta koji je zagovarao u teoriji, odnosno na papiru. Mislim, njegova Barcelona je bila Barcelona koja je željela čim prije prepoznati gdje je prostor i onda eksploatirati taj prostor na najbolji mogući način. I to je to često odstupa od te barcane ideje koja je obično je naravno sistematičko dolaženje do tog prozora, prozora, prostora i, i zapravo neka polakša, polakši build up i onda ubrzanjem zapravo tek u zadnjoj trećini a Flick je vrlo sličan, znači on također voli taj brzi nogomet, voli taj neki njemački, njemački stil i, i zapravo mislim da u tom, u, u, tom pogledu su oni Čavi dosta, dosta slični. E sad, Čavi je nije uspio, baš zbog toga što je pokušao nametnuti taj stil nogometa na tipi, igra, tipove igrača koji jednostavno nisu bili optimizirani na taj pristup. To, što hoću reći s time, je zapravo je to da, da jednostavno imaš igrače koji su, određenog profila i koji bi zapravo bili puno bolji u nekom drugom sistemu, ali ti si ih pokušao ugurati u skroz suprotni sistem koji je jednostavno nije igrao na ruku njihovim, njihovim sposobnostima. Tako da ako Flick napravi istu grešku kao Čavi, vrlo vjerojatno će završiti isto kao Čavi, a to je našo novom moguzicu. E sad, ako on prepozna što njegove profili trebaju, koji stil igranja njima više odgovara i ona se trudi napraviti takvu okolinu u kojoj oni mogu uspjeti, e, ona će biti puno uspješnija od Čavije. A sad, ono što on donosi s ovome taj ta neki strogi pristup nogometu odnosno on dobro zna što želi i kako doći do toga mislim da barci treba ta neka jasnoća u pristupu treba neka, neki stroži eh, ha, ne, trener mislim, Čavi je često bio kao prijatelj koji ih je štitio od javnosti koji ih je štitio eh, od kritika i koji je zapravo često se, se postavlja baš kao jedan od njih, ali Flick mislim da će on doći u tu slučaj on, slučaj on uh, respekt od igrača, će red, rad, disciplinu i mislim da Barceloni treba takva neka promjena, ta neka strogoća u pristupu i mislim da ih to može malo probuditi, malo ih može uzburkati tu vodu koju je treba uzburkati i možda to da kraju i bude dobro, jer Flick zna kako je raditi za veliki klub koji ima velika očekivanja i zna kako je to raditi za veliki klub koji je u nekom padu i kojeg treba ponovno uzdignuti. Mislim da je Bayern ne bio u toj situaciji prije nego što je Flick preuzeo uh, onda tih godina ranije. E sad problem je što je on to napravio sa igračima svjetske klase, a sad trenutno u ovoj Barceloni ima koja igrača koji je svjetska klasa, a opet nije to ekipa koja je puna super zvijezda. To je ekipa koja je većinom građana na, na ramenima uh, klinaca, doslovno ono, dečke od 67 17 godina, tako da to, to, treba uzeti u obzir, treba vidjeti kako, kako, flik može zapravo, što može napraviti u općini koja nije već sada to nekoj jako, jako visokoj razini u samom startu. Da, evo, još jedno pitanje, ja još malo produbimo tu priču o Flicku. Pitanje broj jedan, koliko će Flickov stil nogometa, taj agresivni pressing i dosta trčanja, jer znamo da, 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 da njemački treneri vole, vole taj agresivni stil i i pressing, i, i ajmo reći, dosta atletične igrače, spremne, to naravno i, i igrače troši, a pričali smo o tome koliko igrači Barcelona imaju prob problema s ozljedama, i Gavi, i Pedri, pa i Ferran Torres. E, koliko bi to moglo biti problematično također, evo i Lewandowski je već u nekako, nekakvim poznim igračkim godinama, ok, Lewandowski je pod flikom igrao najbolju sezonu karijere, ali... Nije to taj Lewandowski od prije 4-5 godina kad je, kad je flik trenirao Bajem. Pa koliko, koliko bi zapravo flik u jednu ruku mogao biti štetan za Barcelonu i za to. Što I za njene mladi igrače koji su već ono istrošeni poprilično i imaju i, i njihova koljena i ležnja imaju više godina nego što oni imaju. Koliko bi zapravo trebao tu napraviti flik sam neke, sam, sam adjustment odnosno na ono što je bilo. Jer i u kadru ima također još jednog starijeg igrača koji stvarno ima puno kilometara za sebe, to je Gindogan koji je cijelu karijeru i ono trčao ko lud i pokrivao dosta prostora i bio u završnicama napada i bio u jednom jako agresivnom sistemu i bio odgojen u Dortmundu ovaj, i svoje dozo agresivnosti donosio u Cityu pa eto koliko, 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 je taj problem i tih mladih igrača koji imaju problem s ozredama a i tih iskusnih igrača poput Lewandowskog i Gindogana koji su nekakvi senatori ali također koji su nositelji određene kvalitete koje mogu donijeti ajmo reći tu pobjedu u utakmici koja 0-0 1-1 i ono da svojim potezom nekim proigravanjem ili utričavanjem riješe sve. Pa potencijalno jest problem, mislim da, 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 da je to zapravo da ne možemo dalje od toga, ali ono što se ja nadam da će, da će Flex zapravo dići tu fizičku spremu u Barceloni, mislim da on je poznan po tome da, da su njegovi treninzi dosta zahtjevni, da on zapravo inzistira da su njegovi igrači fizički spremni, da mogu, da mogu podjeti taj stil nogometa. Mislim da će prvo raditi na tome i e, onda ako, ako oni dođe do, do, te neke rezije gdje mogu podjeti njegov stil, e onda će on vjerojatno više inzistirati na tom određenim nekim stvarima kojima inzistiraju u Bayernu. A sad, doziranje igrača će biti potrebno sigurno jer kao što sam se rekao tu su neki stariji igrači koji ne mogu a opet tu su neki mlađi igrači koji ne bi smjeli više tako da mislim da ako, bude, ako ne bude dovoljno dozirao te igrače da će biti problema bez obzira na njihovu fizičku spremu je jednostavno te godine znači iz jednog i drugog ekstrema su jednostavno pre, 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 pre a da bi da bi se ignoriralo znači ili su ovi koji su prestari bi mogli patiti, ovi koji su premali bi također mogli patiti tako da mislim da Flick to mora imati na umu cijelo vrijeme. A, ka, a, kažem, mislim da će on vjerojatno promijeniti cijeli stil treninga u Barceloni. Barcelona nije ekipa koja, koja se kulturalno, odnosno so, povijesni zapravo, povijesno fokusira na tak, takav način treninga. Mislim da su većina trenera koji su bili do sad, pa ne znam, samo Čavi, pa i Kuman, pa i ona prije i Verde i Setijen. Nemo je Kumana, molim. Te. <laughs> mislim da su, svi oni su imali taj neki klasični pristup trenzima za Barcelonu, barem gdje, gdje zapravo se nije toliko radilo na neke fizičkoj spremi, nego se više se radilo znači, na tim tehničkim uh, predspozicijama, što i jest yes, Barcelona je snaga, što je na čemu oni moraju uh, raditi, ali opet s druge strane mislim da je da je fizički level ekipe padao kroz godine, mislim bio je dosta dobar u jednom trenutku na, na samom početku dok je, dok je tek preuzeo ekipu, bili su dosta agresivni, bili su dosta su, uh, radili visoki pressing i bili su uspješni u tome ali onda kada je to uzelo danak na igračima, onda su naglo pali i jednostavno se nisu više nikako pravili od toga. Tako da Flik ima veliku veliku zadaću i, i, i mislim da on ima te neke temelje trenerske kojima to može popraviti. E sad hoće li se to dogoditi ili ne, to, to moramo vidjeti. Još jedna karakteristika Flikovog stila nogometa da je kod njegovog Bayernu par zadnjih vjezdnih, Kimiš Gorecka igrao najbolji nogomet karijere nakon njega i nakon, nakon njega praktički su možda samo jednu sezonu pružali tu da je level kvalitete tih predstava kojih je dobao na, na tu razinu najboljeg, eh, najboljeg dvojca zadnjih veznih. Pa bi mogao u Barceloni ajmo reći malo zaokrenut sistem da Barca igra sa dvojicom zadnjih veznih da igra sa, sa dva krila desetkom i napadačima, da ta dva zadnja vezna budu, eh, budu ajmo reći, nositelji igre i da donose neke slične stvari koje su donosili Gorecka i, i Gorcka i Kimiš. Mada opet to teško očekivati jer gore je jedna ono, fizička zvijer i igrač ko, i profil igrača kako jednostavno Barcelona trenutno nema, a trebala bi imati da, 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 fizikalijom pokriva ogroman dio terena, da je sposoban ući u završnicu iz drugog plana i glavom za prijeta, s druge strane, ajmo reći da bi u neku ruku mogao glumiti Kimiša De Jong sa, sa svojim nekakvim, ajmo reći, ne previsokim pre postavljanjem i konstantnim bivanjem ispred obrane da, da, on bude taj, da, da on bude taj zadnji veznik koji će biti ono malo, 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 malo postavljen bliže obrani a da će taj drugi zadnji veznik biti ono puno agresivniji i puno češće dolaziti gore pa evo kako, kako vidiš to te zapravo nedostatak, ajmo reći igračkih profila na tim pozicijama koji bi mogao potencirati taj flikov nogomet, a s druge strane problem je i barcin financijski što nema, Nemaju baš novca koji bi mogli omogućiti eh, takve igrače, pro, takav profil igrača da dođe u, u Barcelona. A s druge strane, opet, pošto Flick slično kao što je bio Klopp ranije u, u Dortmundu, eh, pa je otišao u Liverpool, pa je iz, iz Njemačke dovodio igrače ono, i po nižoj cijeni ili, ili besplatno, pa je možda Flick se mogao iskoristiti eh, tim nekim trikovima, scoutinga i kupiti nekakve igrače iz Leipziga i... Leipziga ili, ili tako, tako, nekih boljih ekipa, Lajpciga ovaj, ili da za ne prevelike pare koji bi mogli donijeti Barcelonu određenu kvalitetu, a s druge strane bi mogli njemu pomoći da implementira svoj stil nogometa. Već kad smo se uhvatili Flika da ga ono išamaramo do kraja. Jel? Pa je, mislim da, da će se morati prilagoditi tim uh, financijskim poteškoćama koje Barcelona ima i mislim da Barcelona bi trebala generalno gledati... Na na tržište kao na priliku da nađe neke, neke diamante koje možda još neko drugi nije našao ali možda igrači koji su zapravo koji nemaju neku vrijednost neki veliki pr u nogometu opet imaju pravi profil mislim da to je zapravo bila velika greška barcelona što su kroz ove zadnjih godina su, su ganjali imena a ne profile koje su im trebali i završiti poput s igračima poput kotinja i grizmana koji su odlični igrači uh, u onome što oni rade u svoj u svojim kategorijama, ali su bili potpuno krivi profili za ono što je Barceloni trebalo u to vrijeme, tako da su ime nije uspjelo pokriti sada tog profila, tako da mislim da sad, sad je potreba veliki zaokriti, Barcelona zapravo treba tražiti profile koji zapravo popunjavaju te rupe koje njihova ekipa ima uh, i, i mislim da će Flick definitivno trebati naći neš, nekoga ko bi, ko bi, ko bi mogao uh, biti taj Goretzka u njegovom, njegovom, timu, jer trebamo taj profil, jer Barcelona će sigurno igrati sa dvostrukim pivotom, to mislim da je to, to definitivno, to što nema igrača koji, koji može biti samo i sama šestica na toj, toj poziciji, tako da mislim da će biti dvostruki pivot, a opet s druge strane, sam se rekao, nema od toga igrača koji, koji pokriva tu neku drugu drugog pivota koji može biti pored i onga, ali pored Kimiha u, u tom slučaju. A, mislim da, da je Barca zapravo i sama Uh, mislim da su, da, da, ih se neke reportovi ih zapravo i povezuju s kim, samim Kimihom, tako da moguće da će njega dovesti, pa onda, onda tražiti nekog, nekog, igrača koji može biti njegov partner u, u, u tom dvostrom pivotu, ali o tom potom je ćemo kako, su financije zapravo. Al da, trebamo taj pivot, to je, to je prvenstveno veliki problem ove ekipe, bez obzira na flika i bez obzira na njegov stil igra, mislim da bar si treba taj neki, treba, im noge, treba im pluća, to, je vez do bredu uh, i treba neko ko može pokrivati taj prostor koji ima nek, nek, malo, malo više defanzivnog zapravo profila u sebi nego što imaju igrači koji trenutno imaju u, u ekipi, tako da mislim da to je, to je jedna stvar druga stvar, potencijalno će im trebati neka devetka koja flik, flik volite neke kompletne devetke, znači devetke koje se mogu spušt dublje, ali koje su naravno, i efikasne u, naravno i u boksu i također im fali jedno lijevo krilo koje zapravo Mislim da je onda u fliku vremena, je to bio Serge mislim Da, da, Gnabri, da, da. E, tako je, on je bio... Gnabri i su bili krila, koliko sad svičam, u, u, u ta baru. Mm. Mislim da desno, znači, Laminja Mala i Rafinja su dobro pokrivali taj, taj profil koji on voli s desne strane, ali s jedne strane taj Serge Gnabri koji je više onako se zabija u više neka, neka napadačka, uh, odnosno više zabijač nego neki kreator, možda, mislim da zapravo... A to bi u teoriji mogao čak iskopirat skopirati uh, Rafinha, Rafinha, Rafinha odigrao ono na krilu, na, na, konta krila, odlično, odlično, a je tamo bio kao nekakav izolator, a Rafinha je bio igrač koji bi ono u tom overlo, uh, zapravo, zapravo, katao sa krila u sredinu i ulazio, ulazio, ulazio kao drugi napadač. Tako da, da je, je Rafi, Rafinha teoretski to može, ali jel to on može na, naš, na, većem uzorku kutak za to pitanje, jel? Problem je ako se on za belo on ide na svoju desnu nogu, znači on je, on a on je teški ljevak. Teški ljevak i mislim da ako se zabija na desnu nogu, da to dosta ono limitira u kuteve kojima može upasti u prostor, a i onda njegovo najjače oružje zapravo taj udarac van 16, ako je on na desnu konstantno, mislim da to zapravo ubija njegov potencijal za desnu nogu, znači da bi on više bio neko prirodnije krilo koje, koje, ide u širinu i onda eventualno radite cutbackove ili ubačaje u sredinu, što zapravo nije profil kojeg, kojeg je, koji je Fleck imao onda. Jel može, u jel može Felix ili Ferran, to, Torres možda? Ferran, oh. Torres eventualno ili Ansu Fatićak, mo, oni bi mogli, a sad na kojem će oni levelu... Biti... je problem što je Ferran ozlijeđen, tako? Ferran je to izolacijsko krilo radio vrhunski kad je radi, igrao za španjolsku reprezentaciju 2021. ali 2021. i 2024. jednostavno, čini, čini mi se da nisu ista godina. Bar. ne, ne, Feran je prije bio više zlatsko krenač, više neki dribbler kreator na desnoj strani, sad da, je više, da. onda ga je Pep ga je malo promijenio, zapravo je napravio neki drugačiji profil iz njega i sad je on više kao neka devetka, odnosno nekog krilo koje napada taj, taj prostor, kazan prostor i zapravo je više taj neki zabijač, nije više kreator. On bi mogao biti taj nabri na ljevoj strani, da kažem, mogao bi i Fati potencijalno biti neki, čak i Vito Roke može koji je jače devetka, on bi mogao biti dobro ljevo krilo pod flikom, uh, jer ima tu, ima tu, brzinu, ima taj na, napadač, napadački instinkt koji napada prostor i koji zabija golove i zabija se, znači iz, počne široko, a se zabija prema sredini. Mislim da zapravo ti profili bi mogli potencijalno biti, e sad, jesu li on je na dovoljno visokom levelu, znači jedan Ferran koji ima potencijal, opet koji mu je, koji mu je plafon na tom ljevom krilu, Ali uh, Ansu Fati koji je naravno trebao biti svjetska klasa, ali su ga ozljede zapravo srozali, K kakav se on vraća, u kojem se on obliku vraća Barceloni, i naravno ono Vito Roque koji do sada počavije nije dobio pa skoro pa ništa, ništa mi utaže. O njemu ne znamo puno. Mislim oni igrač koji ima potencijala, ali hoće li ga Flik zapravo koristiti. Kako ga Flik vidi, to je to, je, to je druga priča. Da, apsolutno. Prošlo te profile napada. Vez, vez linije sad idemo na obranu. E, Flik je u Bayernu više igrao sa podignutim lijevim krilom, dok je to desno, e, lijevim bekom, dok je desni bek uglavnom bio više stoper da. nego back, to je zapravo bio na Benjamin Pavari bio na, na desnoj strani da. Ve, već se ne mogu sjetiti mislim da čak i Hernandez je bio lijevo ali Hernandez je više odlazio gore i, pa, i bio, Davis, ovak, Davis, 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 Davis. Da, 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 tako da kako, kako vidiš kako vidiš tu Barcelonu Barson popunjeno s tim profilima jer Kunde je taj je zapravo treći stopera a Problem sa Jovan Cancelom, to smo pričali, Cancelo ima tendenciju ulazaka u sredinu, pa čak i u half space, ne nužno samo u međuliniju, nema tendenciju širenja terena na, na toj strani, tako da Barca bi potencijalno trebala tu dovesti još jednog igrača ovaj, drugačijeg profila od, od Jova Cancela, i onda bi Cancelo mogao u nekim postavkama čak i biti taj drugi zadnji vezni ovaj, kao starter, ne, ne kao igrač koji će sa lijevog beka ući na, na zadnjeg veznog, i kasnije ćemo s toparima, mislim da, da, paradoksalno u ovom trenutku zvuči da Barca ima manje problema sa stoperskim profilima igrača za Hansi Aflika nego sa bekovima i krilima. Pa mislim da da, desno bi definitivno Kunde koji je hibrid stopera i, i, i beka, tako da on bi pasao, odgovarao bi toj, toj postavci, mislim da to, to je a okay. uh, S druge strane, mislim da će Balde biti ispred kancela. Balde da, je zapravo... Balde je zdrav, da, da, njega sam zaboravio. To, to je Balde, mi je mislim, on se vraća, Balde će se vratiti sad, sad za novu sezonu, tako da mislim da on zapravo, neću reći gotovo, pa savršeno, ali, ali stvarno dobro replicirate Davis profil, igrača koji može nositi loptu, znači iz dubine i onda svojim tim trčanjem na Naprijed, zapravo uzima taj prostor, znači ako mu daješ prostor on će ga, ga progutati tako da mislim da u, u tom pogledu dobro odgovara Flikovoj ideji, i mislim da će on biti, kad, ako bude zdrav ako bude na nevoli će on biti prvi ljevi bek uh, ispred kancela a uh, desno će vjerojatno je biti Kunde, tako da mislim da je to dosta dobro pokrivano, čak mislim da jer Kunde je sličan profil Pavaru, tako da uh, to je ok, a opet da je sličan Davisu, tako da bar su im prve opcije dobre, e sad dubinu baš i nemaju, ali bar su prve opcije relativno dobro pokrivene. Apsolutno, dobro, čak i sa ima dubinom na ljevom beku sa, sa rezer kao rezervom, u biti ne, kancelo je, je završila posudba. A je, sad, a sad je pitanje hoće li, li, to produžiti i njega i Felixa, to još se ne zna, spekulira se da, da, da Flick želi, ali opet ovisi u Cityu, uh, ćemo, ne znam, ne znam. Da, jer je City igra već u drugu sezonu bez lijevog beka. Do duše, igrali su sa Cancelom bez lijevog beka jer je on više bio vezni nego bek. Tako da, ali opet je lijevi, lijevi bek po, pa igrač, igraš. Tako da, ono, to, to, to ga razliku od Guardiola koji je odgajan kao, kao stopera, pa i, jakea isto koji je odgajan kao stopera. Ovaj, bar odgajan kao beka, to što je počeo ulaziti u sredinu, to je bilo, na, bilo, zbog trenera i načina na kojeg su ga, ko su ga treneri koristili i završimo zapravo sa stoperima. Mislim da sa golmanom definitivno nema problema, Ter Stegen je vjerojatno jedan od top 3 ili top 5 najboljih golmana na svijetu i on bi svakom sistemu praktički na svijetu pasao, tako da vi ono, još nešto što, što Barcu razliku od onih ranih nekih Barcelona da imaju top klasu golmana jer ona Prime Barca je imala Valdeza koji apsolutno nije bio klasa golmana Ter Stegena niti je trebao biti jer Barca nije dopuštala velik volumen prilika protivnicima, tako da nisi imao, trebao imati dra nekog dramatično dobrog paradera, golmana koji će obraniti 5-6 dobrih šansi po pa kako vi te stoperske profile, imamo Kristijansena koji, koji će vjerojatno biti treći stoper, ja mislim da će nastaviti flik sa projektom Kubarsija, a, a, a naravno da je temelj obrane Ronalda Rauho, ja ono meni dražih stopera koji igraju trenutno i igrač koji će definitivno biti nekakav odgajatelj za kubarce, a s druge strane igrač koji je definitivno najstabilniji, najkvalitetniji i igrač sa najveći, najvećim plafonom od, od svih igrača u obran, obrane Barcelona, ja. Pa da, mislim da će se definitivno biti taj projekt, a sad uh, hoće li ga Flick koristiti kao prvog stopera ili će ga koristiti kao neku zamjenu, to ćemo vidjeti, ali mislim da on ima kvalitetu već sad biti, biti uprave postaje ali vidjet ćemo da. I da, ja Rauho s druge strane mislim da zapravo ako flik bude igrao taj svoj Uh, stil, heavy metal stil gdje će biti dosta brzi, direktan nogomet uh, sa visokom zadnjom linijom, da jednostavno ne možeš bez Arauha koji zapravo najbolje pokriva taj prostor koji najbolje uh, pratite tranzicije, odnosno kontranapade i koji zapravo zatvara te sve rupe koje Barca uh, je zapravo ove sezone i dosta, dosta je ostavljala protivnicima, tako da mislim da potreban taj profil, a sad s tim da, s tim da on ni, i nije čak bio toliko toliko, na toliko visokoj razini kao što smo ga navikli gledati. Zapravo je Rauho je sam dosta kašljucao kroz sezonu uh, i često bi sam sebi da komplicirao život zapravo je zbog tih, zbog tih mana koje ima u posjedu i onda zapravo napravi grešku koju sam mora popravljati. Uh, na svu sreću zapravo je to zapravo to što je on jest toliko dobar obrambeni igrač da zapravo da može pokriti te svoje e, svoje nedostatke znači, svoje pogreške e, koje, koje je zapravo sam uzrokovao, ali opet s druge strane e, ne možemo govoriti neko savršeno sezoni s, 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 s njegove strane, ali opet da, kažem profil odgovara i zapravo dobro, dobro pokriva to, tu, tu svrhu koju, zapravo, koju, koju, koju će mu flick namijeniti odnosno koju flick treba u svojoj momčadi ko dakle, definitivno nije imao Niklas ja da smo ga ah. isprozivali danas, ali najveze. A, dobro, kad, kad imaš, pro, kad si profesionalno nogometaš i kad imaš 100 kila, onda stvarno zaslužeš prozivke. Ovaj, a, dobro. Ovaj, to, dobro, ja dušim imam 100 kila, ali sad i dalje bolje građen Zila. Tako da. E, ovaj, ekipa, eh, hvala vam što ste ovih tri mjeseca pratili Champions League show ne, nekad u manjem, nekad u većem sastavu. Doma go je hvalati na uh, junački iznesenih tri mjeseca i na, uh, pa ajmo reći, na rastu kvalitete naše suradnje iz, iz podcasta o podcast i to što smo na kraju postigli to da sam sa, sa najmanjom pripremom za zadnji podcast ovaj, odradili, odradio najbolji podcast s tobom jer ovo definitivno ovaj zadnji, zadnji segment za flika ništa nisam pripremio no, to je sve iz prisjećanja kako, kako, je, kako, kako je Bayern njegov igrao i, i kakve profile igrače imao, taj njegov prime Bayern i kakav je bio zapravo najbolji flik. E, pa smo tako uzeli iz i, i tog sempla i usporedili s ovim što Barcelona zapravo, Barcelona je danas i šta bi trebala biti. To je bilo još jedno suštinarenje što se kaže. Pa eto Domagoj hvala ti na izvornom vremenu, hvala što si postao dio Sportkast obitelji i nastavljamo naravno daj, zajedno dalje na Europskom prvenstvu. i. Mogu ljudima komotno najaviti da nakon Eura, na početku iduće sezona, naravno da ćemo mi uzeti pauzu i mi smo samo ljudi, ovaj, njih ću poslati na pauzu, sebe neću. Ovaj. <laughs> nakon sezone ćemo krenuti sa jednim late night show u subotu ili nedjelju na večer ćemo pričati o utakmicama kojima smo gledali, o nekim tendencijama u evropskom nogometu, o zanimljivim igračima i trenerima i mislim da će to biti jedan projekt koji će zadovoljiti mene i kao gledatelja i kao voditelja, i kao neko ko uvijek voli i želi, u, želi učiti o nogometu, doma go je ovo tva zadnja riječ i onda da autor. pa ništa, ovoga. zahvalio bi se i tebi i svim gledateljima i svoje podršci i zapravo i svemu što smo što smo prošli, da, rasli smo svojim podcastom, mislim da smo iz, iz, sezone, iz, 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 epizode u smo bili sve bolje i bolje i mislim da smo, evo sad, kulminirali smo s ovom finalu Lige prvaka i malo Barcelonom ja, ne možeš bez Barce kad sam, kad, ovo, kad sam, toliko vezan za nju, nažalost, ali eto, <laughs> ovoga, <laughs> da, bilo je zabavno, bilo je poučno, mislim, nadam se da je ljudima bilo poučno također, jer to je, to je suština ovog podcasta zapravo, da, da, da podijelimo to znanje, da, im, da im pokažemo te neke druge, druge strane ovog sporta, neke dublje i kompleksnije teme i, i mislim da, da se ima što što još za reći, tako da nastavljamo dalje, samo hrabro, samo jako i vidimo se vidimo se ekipa sportski pozdrav uživajte i naravno odite po jednu kratku ja idem sad sredit pola boce viski a <laughs>